Drage dame, dragi prijatelji, dobar dan. Dobar dan, Gnjionico. Dobar dan, uvažena porodica Ružičić. Ja ću da citiram jednog danskog književnika Kristina Andersena koji je rekao: prijatelj je netko ko razumije tvoju prošlost, vjeruje u tvoju budućnost i prihvata te danas onakvim kakav jesi. Marko zasigurno ima sve te odlike i prevazišao ih je naravno. Imao sam tu sreću da upoznam Marka Ružičića u Švajcarskoj na jednoj od njegovih brojnih promocija i to bila je Svuda pođi, Gnjionici dođi. Marko je tada bio predsjednik udruženja srpskih pisaca Švajcarske. Od tada i ja sam postao član udruženja. Nastavili smo i ostaje, družimo se na svim našim promocijama, kako Markovim, tako mojim. Marko je, suvišno je reći, jedan divan čovjek, iznad svega veliki prijatelj. Da je tako, ja sam u to ime posvetio jednu malu pjesmu kroz stih, pošto Vučijak, bratski Vučijak se naslanja na Trebavu i nisam mogao da to ne zabilježim makar jednim stihom, pa sam napravio pjesmu Prijatelju iz aleje breza. S ponosom pjeva Vučijak gora, Trebavi Ozrenu pa sve do mora. Strpljiva bila skoro dva vijeka, napokon, evo, sreću dočeka. Dočeka da se za navijek čuje, kako se grudi dug odužuje. Svijetom pronosi u srcu, u priči, s ponosom pjeva svojoj Gnjionici. Kao sivi soko dok uzlijeće kliče, u visine dospje nose želju jaku, pa po svijetu opjeva čari Gnjionice, sve ljepote njene, svog oca i majku. Ponosan, stasit, odvažan, smjeo, sa dušom djeteta svakome drag, svo dobro svijeta skupit poželeo da snagu muma u vremenu ostavi trag. Venama tvojim Gnjionica teče, stihovima plete pokidana veza, čestitamo na uspjehu i želimo mnogo sreće Ružiću Marko iz aleja breza. Čestitam Marko. Hvala vam.